Lidija Boševski priznata je umjetnica koja javnosti otkriva čari gline, odnosno prirodnog bogatstva naše zemlje koje uvijek ispočetka inspirira. Što sve od gline može stvoriti, doznala je Lana Pavić. Povodom nedavne izložbe Lidije Boševski u Zagrebačkom tehničkom muzeju pod nazivom Materija, Nika Pavlinek zapisala je kako Lidije, uranjajući u svako mekano tlo koje primijeti na putu, stvara dijela koja su spoj okolnih utjecaja i intimnih događaja. Ne čudi stoga bogatstvo izložaka koje smo ondje sa zanimanjem razgledali. Prvi impuls da napravim izložbu je bila ta moja arhiva, koja je postajala sve veća i veća i ja bi sve bilo na podu u ateljevu i ja bi svaki dan sa divljenjem gledala te svoje materijale i onda sam dobila potrebu da to pokažem i javnosti. Postoji puno načina da se ti materijali iskoriste, ne samo u mediju keramike, u drugim grafičkim medijima kao pigmenti, na više načina i baš sam htjela pokazati to ogromno, neiscrpno bogatstvo, s tim da je ovo stvarno jedan mali dio svega što jest u prirodi. Ova umjetnica prije 15 godina zaljubila se u glinu. Do tada je stvarala kao slikarica, premda je po obrazovanju dizajnerica tekstila. No život je htio da se radom u glini na određeni način zatvori krug. Sve je povezano. Nekakve najžešće slike iz djetinjstva su Kopački rit, gdje sam se rodila. I to je tako neko prapovijesno mjesto sa praenergijom. Nevjerojatno je i dugo nisam bila tamo. Kad sam se vratila, taj osjećaj se pojačao i zapravo sam možda tad, nakon 30 godina, osvijestila koliko mi je to značilo u djetinjstvu, taj kontakt. Ne znam, mi smo baka i djed su živjeli u Kopačkom ritu i mi smo negdje u nekom selu dalje i onda smo sestra i ja kroz šumu išle ljeti na praznike. To su tako i doživljaj kao dijete kad te roditelji puste da ti ideš sam kroz šumu pješačiš do bake. I tako, ti trenuci su stvarno bili divni i sigurno su onako negdje duboko ukorijenjeni. Pa ipak ljubav prema glini kao materijalu s kojim danas tako predano radi otkrila je na drugom mjestu, ne sluteći u tom trenutku kuda će ona odvesti. Otišla sam u Bedekovčinu, u ciglanu i pitala da li mi mogu dati glinu. Oni su bili strašno susretljivi i u tom momentu kad sam otišla tamo sam vidjela taj kop gdje oni kopaju. I bila sam iznenađena kako to u presjeku izgleda, taj sloj humusa i onda ta čista glina. I stvarno me se to dojmilo i od tada sam zapravo počela gledati. Što se tiče gline, a poslije su puno kasnije dolazili i krenula sam razmišljati, ok, sve je to zemlja u raznim oblicima, pa hajde da probamo i nešto drugo. I onda je to išlo i pjesci, i kamen, i mulj, i humus, i razvijalo se. No osim osjećaja koji ju je vodio, bilo je potrebno i puno znanja, posebno kada je riječ o različitim kombinacijama prirodnih materijala koji na visokim temperaturama mijenjaju svojstva, a vrlo često i boje. Na taj način umjetnica stvara premaze koji njezinim djelima daju specifičan, fascinantan kolorit za koji je na prvi pogled teško povjerovati da je potpuno prirodan. Dolaze mi ljudi koji su se educirali u keramici. Prva grupa je došla, ja sam bila u upitnicima i pitala sam ih što vi imate naučiti od mene ako ste prošli cijeli proces svih tehnika i mogućnosti. Onda sam shvatila da
da imaju problem da su opterećeni tim pravilima, a zapravo kroz sve te procese nisu dotakli neki svoj senzibilitet. A ja sam išla obratnim putem, pratila sam šta se događa, kako me glina vodi, kako su nekako neke stvari najbliže mom senzibilitetu i otkrivala. To ide, kad puno radite, to ide samo po sebi. Nevjerojatno se nadograđuje. Mislim, priroda je možda je to i iskorišteno već na razne načine, ali stvarno mogu reći iskreno, ono, najbolji mentor mogući. I baš zato Lidija je osluškuje i prati, dajući sebi slobodu da stvara prema osjećaju. Bez obzira radi li dijela koja krase neke od najljepših hrvatskih hotela i javnih prostora ili sitnice za svoju dušu. Na isti način i pristupa ljudima, neposredno, otvoreno i sa srdačnim osmijehom, zbog čega smo se u njezinom društvu i ateljeju osjećali tako lijepo i mirno, drugim riječima, sasvim prirodno. Vrlo često je nesvjesna inspiracija, nije to artikulirano, niti ne želim. Shvatila sam da je najbolje tako, ono, od trenutka do trenutka pratiti svoj trenutak, nekakvu želju, pokupiti tog trenutka materijale koje vas privuku i ići naprosto u to.